Od ukupno 8 banaka koje posluju u Republici Srpskoj, 3 su već obavijestile korisnike kredita sa promjenjivom kamatnom stopom da će doći do povećanja rata za juli. Još 3 banke pripremaju informaciju da će biti promijenjen iznos anuiteta. Iz Agencije za bankarstvo Republike Srpske kažu da će banke taj posao završiti do kraja ovog mjeseca. Na nivou bankarskog sektora u Republici Srpskoj ukupan iznos plasiranih kredita sa promjenjivom kamatnom stopom, odnosno sa klauzulom Euribor, je 1.900.000.000 maraka. Imena svih banaka čiji će korisnici za anuitet kredita sa promjenjivom kamatnom stopom već od jula izdvajati više novca nisu poznata. Ono što je sigurno, njih 6 od 8 koje posluju sa sjedištem u Srpskoj potvrdilo je povećanje rata za svoje klijente. 2 banke se još nisu odlučile za ovaj korak. Procenat povećanja anuiteta nije isti za sve, mada rast kamatne stope može da bude isključivo u onom procentu koliko je rastao Euribor. Bankari kažu blago povećanje. Zavisi od toga kad vama ističe ugovor. Znate, ako je vrijednost Euribora danas 0,25, sutra 0,27, a bila je 0, u zavisnosti od vrijednosti Euribora na taj dan, kada se radi obračun za naredni period, za narednu godinu dana. Sve banke koje povećavaju rate kredita po osnovu promjenjive kamatne stope dužne su obavijestiti klijente o tome. Iz Agencije za bankarstvo Republike Srpske apeluju na korisnike da dobro pročitaju ugovor. Koliko imaju bilo kakvu sumnju, koliko misle da nešto nije u redu, Agencija za bankarstvo ima tu ulogu da čuva sistem, da provjerava da li banke rade u skladu sa zakonom i mogu da nam se obrate Agenciji za bankarstvo koja je dužna na svaki taj prigovor da reaguje. Korak ka povećanju kamatne stope napravila je i Evropska centralna banka. Odlučili su da referentnu kamatnu stopu povećaju za 50 baznih poena, radi, kažu, borbe s inflacijom koja je rekordna u eurozoni. Upravno vijeće je preduzelo dalje ključne korake kako bi se osiguralo da se inflacija vrati na naš cilj od 2% u srednjem roku. Stručnjaci kažu da se i u narednom periodu može očekivati dalji rast referentne kamatne stope, kako kad je riječ o federalnim rezervama, tako i kada se govori o Evropskoj centralnoj banci i naravno povećanje Euribora. Rast je naravno neophodan da bi se očuvala cjenovna stabilnost, bez obzira dakle što će opterećenje građanima biti veće, veća makroekonomska stabilnost i niži rast cijena su svakako bolja opcija. Ono što stručnjaci ne očekuju jeste veliko povećanje kamatne stope, dok u bankama na ovaj način, da bi očuvali vrijednost novca, kamate usklađuju sa inflacijom.